Dobro, evo, drugo izdanje Moto susreta Klis. Što ono za Klis znači? Pa znači puno. Meni je drago da se u program Kliškog kulturnog ljeta uključuju sve više i naše udruge koje organiziraju od Klapa, Bojevan, svega nečega, pa od prošle godine i Moto Party. To je vrhunska vrijednost, dodana vrijednost za općinu Klis, za turističku ponudu, pogotovo s toga što se to sve organizira na jednoj iznimno atraktivnoj lokaciji, a to je Kočinje brdo. Naime, općina Klis je, kad gledate, geografski podijeljena u dva dijela. S južne strane je Klis kao središte općine, sa sjeverne strane je naša prekrasna Dalmatinska zagora, a Kočinje brdo ih dijeli. Tako da to je nekakva priča i spajanja i zajedništva. I svi oni koji dođu petak i subotu ovdje, siguran sam da će biti dobro počašćeni. Mi smo ovako gostoljubivi i vjerujem da će, da će uživati i u Gustafima i uopće opasnosti i u cijelom moto programu. Nije to ništa loše, nema nekakvih negativnih reperkusija. Lani je to bilo predivno, tako dobra atmosfera na moto partiju, da je to strašno. Ja ne vozim moto, ali sam se osjećao kao da sam dio njih, tako da pozivam ovim putem sve one koji žele uživati u svježem zraku za vrijeme ovih vrućih dana, da se tu pojave. Ovdje je 5-6 stupnjeva sigurno hladnije nego u Splitu i bit će nam dragi gosti. Hvala. Predsjednik motokluba Freeriders Klis. Evo, organiziramo naš drugi moto susret ove godine na Kočinjem brdu. 14. 15. 7. odnosno sad za ovaj vikend. I nadamo se da će vas doći u što većem broju. Kako kaže naša poznata bajkerska, come in peace or stay at home. Ovdje ga znači ljudi, dođite u miru ili ostanite kući. Ko će sve nastupat? Nastupat će znači u petak je grupa Gustafija, njihova predgrupa su Dreamers Band. Znači u subotu idu mladi dečki iz Zagreba, West Sidersi. Onda iza njih znači opet Dreamers Band kao house band. I znači vrhunac večer je nastup Opće opasnosti rokerskog benda iz Slavonije. Očekujemo da će biti puno posjetioca i da će biti dobra zabava. Ovo je drugi put da moto klub, odnosno da je moto party u sklopu Kliškog ljeta. Tako, kako je bilo prošle godine? Prošle godine je bilo jako dobro, prezadovoljni smo i mi kao organizatori, a i što smo imali povratnu informaciju od ljudi koji su bili prisutni. Apsolutno je bio puni pogodak i svi su prezadovoljni. Čemu je to druženje? Znači imamo doći gostiju, imamo ručak za gosti koji dođu, popodne imamo defile, znači promocija našeg mista. Prolazi se kroz cijelo mjesto, ide se na tvrđavu, da provjeramo ono sve mjesto. Kad se vratimo, imamo igre i na nastupa zabrani kroz cijelo već. Dobro, Mio, hvala vam lijepa za početak. Siguran sam da evo, će cijelo ovu priču zapravo od početka podržava i pozdravlja, tim više što je ona uspješna. I općina Klis, gospodina Vetma, vjerujem da će se to i potvrditi. Pa je, dakle, od samog početka rada Modo kluba, od organizacije i davanja prostora do ostalih aktivnosti, financiranja, kao što financiramo sve naše udruge. Općina Klis je uvijek tu bila na raspolaganju. Međutim, iznenadila nas je lani ova inicijativa, ideja da se na Kočinje brdu, pa to je mjesto gdje nema ničega, da se organizira ovako jedna priča. I do duše bili smo malo i skeptični. Znate, nama dolaze mnoge inicijative koje često završe fijaskom, a ipak poznavajući i osobno članova motokluba Freeriders, vjerovali smo da će to ispast dobro. To kako je lani bilo, ne bi se posramili ni veće sredine, ne bi se posramili ni veći gradovi. I evo, ja sam ponosan kao načelnik što se to u našem mjestu dogodilo. Pogotovo s obzirom na lokaciju koja spaja ta dva velika dijela Klisa, dakle Klis kao središte općine i Dalmatinsku zagoru, koja je ogromno područje, a to počinje brdo nas, neki kažu razdvaja, a ja smatram da spaja. Tako da evo, čestitke motoklubu, općina Klis naravno kroz svoj proračun uvijek osigurava sredstva za udruge civilnog društva unutar Kliškog kulturnog ljeta. Mnoge su ovdje manifestacije organizirane upravo od strane naših udruga, od povijesne postrojbe Kliški uskoci, svi znamo za uskočki boj, do Klapa na Klisu u organizaciji Hrvatskog društva Trpimir. Tako da evo, ovo je jedna dodana vrijednost u turističkoj ponudi svima onima koji borave na području Klisa, posjetiteljima koji, kao što vidite, na tvrđavi Klisa ima jako puno. I smatram da će u budućnosti ovo biti sve bolje. Veselim se sljedećem vikendu, Moto Klub Freeriders, oni su zauzeli top termine, dakle usred 7. mjeseca, ali neka su, mi smo ponosni na to i uživat ćemo svi zajedno. Ono što ste rekli, samo da potvrdim,
Dakle, zaista se ne radi isključivo o motopartiju na koji su pozvani samo oni koji vole motore, koji voze motore, naravno oni su ključni, ali to je stvar zaista dobre zabave, svi oni koji se žele zabaviti na svježem zraku gdje je temperatura puno ugodnija nego u ispanim danima, nego u Splitu i okolnim mjestima, uvjeren sam da će pronaći nekakav užitak na kočenjem brdu, da će ovdje uživati u dobroj glazbi i dobrom društvu. Možda poput i nautičara, čini mi se tako, barem poprilično aktivni kad govorimo o turizmu, ovo je sigurno jedan još doprinos našem turizmu ovdje u Dalmaciji. Naravno, evo sve vas pozdravljam u ime turističke tajnice, u ime direktorice Ivane Vladović i u svoje osobno ime. Ono što bih htio reći da možda svi ne znate, ali za vrijeme korone i post-korona došlo je do nekih promjena u turizmu i u načinu življenja svih nas. A evo sad se ovdje osvrnem na promjene u motosvijetu, dakle sve više ljudi kupuje motore, sve više ljudi koriste motore, sve više ljudi koriste tu slobodu koju motori pružaju u cijeloj Europi i u cijelom svijetu, dakle to je postavljen trend. Dakle, nije samo motore, tu se radi o biciklama, amatorističkim sportovima i svemu tome, a evo sad se koncentriramo ovdje na motore. I imamo veliki porast, dakle, u broju motorista na razini cijele Europe i svijeta i to se pokazuje nama pozitivno jer smo kao moto destinacija, bih rekao, kao županije, još uvijek dosta neotkriveni. U Hrvatskoj je poznata dosta Ličko-senjska, a evo mi smo, ja bih rekao bih, odmah dolazimo vrlo blizu iza, imamo već dosta ljudi koji rade te motore, koji rade ture, a u tom cijeloj priči, ljudi koji organiziraju ovakve partije, MK Freeriders i svi koji ih podržavaju su jedan izvanredan dodatak, jer kao što vidite dolaze i na parti ljudi cijele Europe pa i šire i to je stvarno jedan doprinos i dodatak našem turizmu, dakle ne mora sve biti ni sunce ni more, nama je cilj da se to malo proširi u selektivne oblike turizma, a mototurizam je sigurno jedan selektivni oblik turizma koji je u razvoju naše županije, ima veliki potencijal i tako velika podrška. Evo prošle godine smo bili i moralna i financijska podrška, tako smo i ove godine i samo naprijed. Sredstva koja mi skupimo iz ove organizacije, na veliki dio je dokumentarno davanje. U dogovoru sa našom općinom mi dajemo nekim potrebnim familijama ili vraćamo biti mi, jedan dio dosta sredstava vratimo u našu zajednicu, tako da to svake godine nešto drugo. Mm-hmm. Radimo u dogovoru sa našom općinom gdje vidi. Jeste li gospodine Vetman već odlučili kome ćete ove godine pomoći? Ne, nismo još, ali nakon što završimo onda ćemo vidjeti koja obitelj najpotrebitija, ali ona nije baš bila jedna nezgodna situacija, ne bih o tom naravno javno, ali evo, zahvaljujem motoklubu jer su pomogli zaista obitelji u teškoj situaciji. Naime, naš zakon ne poznaje baš svaku situaciju u kojoj se ljudi mogu naći i nije uvijek ni nama lako pomoći. Tako da evo, na ovaj način možemo uskočiti i naravno uvijek zahvalite njima na radu, trudu i na tome što ta sredstva koja su mogli na kraju krajeva negdje probančiti zapravo potroše na nekog nešto. Novac je bilo pitanje. A prošlo je bilo 6.000 €. A ove godine, kako najavljate, da će biti više, da će to biti više. To više to bolje. Dobro, hvala lijepa. Kolega, možda neko pitanje, da zaboravim sa reći, što su s nama i predstavnici i kliških uskoka, ili samo jedna, točnije, zajedno sa svojom opremom. A isto tako možete malo kasnije, Jure, rekli smo da ćemo malo pogledati gore izložbu. Imate neko pitanje možda? Evo, možda kao šta je reći, da su motoparti u sklopu u Kliškog ljeta. A to je manifestacija u Klisu koja promovira Klis, znači sve što se dešava se u Klisu. Ništa van Klisa. Zato je to ušlo u kutu na Kliško ljeto. Lako ste se dogovorili, evo. 23 člana. Mi smo se okupili 2005. godine danas par starijih ljubitelja motore i osnovali smo klub. Godina smo malo napredali i sad smo morali, zbog nekih prostorija, zbog svega, morali smo osnovati klub i 2010. smo mi zvanično osnovali klub. Naše sjedište u Klisu, članova ima oko 23, ima svi vrsta članova, znači ima nas od 21 godinu do 69 godina. Branitelja, poslovni ljudi, znači mješovi. S godina, kako smo 12 godina putovali po svim partijima, učestvovali, odlučili smo uz ovu omladinu koja se tirala da organiziramo prvi motosusret. I tako smo mi prošle godine osnovali prvi motosusret koji je ispao odlično.
i zato smo se odlučili za drugi. Kad smo osnovali klub i kad moramo nešto pući, da moramo imati majice, moramo imati svoje beđe, moramo reklamirati mista, jer ne možemo bez veze. I tako smo kao, amo osnovati klub, amo osnovati klub. I osnovali smo klub. Iz koliko zemalja, mjesta, gradova je prošle godine stiglo motorista? Bilo je Slovenije, bilo je iz Mađarske, bilo je Rumunjske, bilo je Makedonije, bilo je posle Hercegovina, ovo je tisuća. Bude svi. I čujem da su najave za ovu godinu opet. A za ove godine su puno veće najave nego za prošlo. Koliko očekujete motorista? A po 5000 ove godine bilo. Kako mi očekujemo, prošle godine je bilo 3500 ljudi, a ove godine bilo bi 5. Po nekim našim očekivanjima.